Iva Kop DOO, komunalno društvo u vlasništvu grada Ivanić Grada, bogatije je za jedno novo vozilo. Riječ je o malom kamionu smećaru koji će omogućiti prikupljanje otpadnog papira i plastike sustavom od vrata do vrata i na teže pristupačnim mjestima poput malih uličica i slično. Ovo je, rekao bi, jedna od faza nakon podjele kanti, žutih i plavih, gdje sve ovo napokon možemo odvajati na kućnom pragu kako se spada. Evo one vrećice u kojem smo prikupljali plastiku i papir će polako odlaziti u prošlost. Evo, ja mogu iz osobnog iskustva reći da sam se preporodio sa plavom i žutom kantom. Novi su rasporedi otpada, a ovaj kamion je vrijednosti nekakvih 800.000 kuna. On će pomoći našim djelatnicima da mogu ući u ulice koje nisu do sad bile dostupne. Ovo je za manje ulice oko stambenih zgrada. Evo, imali smo dosta investicija i na Žeravincu gdje teški kamioni više ne bi smjeli prolaziti, pa evo, na ovaj način brinemo i o onom našim investicijama gdje smo investirali naše novce. Ovom isporukom Ivakop kontinuirano nastavlja ulaganje u komunalnu infrastrukturu. U posljednjih godinu dana ovo je drugi novo isporučeni kamion u svrhu odvojenog prikupljanja otpada. Naglasila je Sanja Radošević, direktorica Ivakopa Ivanić Grad. I to otpadnog papira i otpadne plastike na kućnom pragu. U prošle godine u 4. mjesecu smo imali ovakav kamion, ali veći, 16 kubika. Isto tako, znači, za odvojeno prikupljanje otpada, ali ovaj mali nam služi za pristup nepristupačnim lokacijama, znači ljudima koji žive u nekakvim manjim ulicama gdje do sada kamioni nisu ni ulazili, jer su ljudi do sada sakupljali papir i plastiku na kućnom pragu u plastičnim vrećicama. Znači, s ovim mi dižemo jedan, reklo bi se, standard i našim korisnicima. Dobili su, evo, prije nekakvih mjesec dana i plave i žute kante koje su sufinancirane sredstvima Europske unije, tako da su prvi korak je bio da te kante zamijene te vrećice, a onda isto tako, znači, da nabavimo vozilo koje će moći onda prazniti te kante. Poduzeće Ivakop pokriva područje sakupljanja grada Ivanić Grada, općine Kloštar Ivanić i općine Križ. I na tom području ima dosta vinogradskih odvojaka, odnosno malih nepristupačnih ulica, zbog čega su korisnici morali iznositi otpad do glavne ceste, dok nabavkom ovog vozila to više neće biti potrebno. Kamion je sufinanciran, znači, vlastitim sredstvima putem financijskog leasinga. Ono što sam već navela, onaj prvi kamion je bio financiran sredstvima Europske unije. Obzirom da u međuvremenu više nije bilo nikakvih javnih poziva kako bi iskoristili nekakve tuđe izvore financiranja, bili smo, eto, mislim, prisiljeni ugovoriti takav jedan financijski leasing. S jedne strane, da si i olakšamo, jer jednostavnije je da se nekakvi takvi zahvati financiraju uz pomoć banaka i sličnih financijskih institucija. Nama je opće lakše mjesečne plaćati rate, jel? A normalno, kad god se pojavi nekakav novi javni poziv da možemo iskoristiti ili mi kao komunalno društvo ili putem jedinica lokalne samouprave nekakva, znači, vanjska sredstva financiranja, uvijek se tu javljamo, jer smo, evo, u zadnjih 4-5 godina, znači, bili nositelji i partneri na već 4 velika europska projekta, tako da i dalje idemo u tom smjeru. Evo, s ovim smo samo napravili taj jedan dijelić da si olakšamo i nama i korisnicima što se tiče nabave ovog novog kamiona. Sa 1.1. krenulo se sa novim rasporedom odvoza otpada. Naime, do sada se u prigradskim naseljima miješani komunalni otpad odvozio 2 puta mjesečno, dok se sada u svako selo dolazi svaki tjedan. Papir i plastika je bio odvoz 2 puta mjesečno. Papir će se sada odvoziti 1 puta mjesečno, dok odvoz plastike i dalje ostaje 2 puta mjesečno, dok je odvoz bio otpada svakog tjedna.